Dobar dan i dobrodošli na novo predavanje. Danas govorim o povezanosti između takozvanog bog pokreta i mirror ili zrcalnih neurona. Kao što vidite, javljam se iz Dubrovnika. Ovdje sam našao nekoliko zanimljivih prizora koje sam snimio svojom kamerom. Nadam se da će poslužiti kao dobra posadina za ovo predavanje. Danas govorimo dva naizgled posve različita pojma, o kojima čitamo u medijima ovih dana i ovih godina. To je takozvani woke pokret porijeklom iz Amerike i takozvana teorija mirror ili zrcalnih neurona, područje istraživanja takozvanih neuroznanosti koja dolazi iz Italije. Kako ja to vidim, woke pokret nastavak je takozvane filozofije postmodernizma u 21. stoljeću. Postmoderna filozofija i teorija takozvanih mirror ili zrcalnih neurona pripadaju različitim granama društvenih i prirodnih znanosti. Kao što možda već znamo, postmodernizam se bavi problemom novog, drugačijeg određenja osobnosti, slobodnog od tradicije i predrasuda, dok se takozvane neuroznanosti bave istraživanjem i mjerenjem procesa u mozgu. Unatoč tome, filozofiju postmodernizma i teoriju zrcalnih neurona povezuje zajednička ideja kako se fenomen osobnosti ne može odrediti sam po sebi, odvojen od odnosa sa svijetom. Kao što već znamo, postmoderna filozofija dovodi u pitanje tradicionalne predodžbe, takozvanih objektivnih istina kao i takozvanih stabilnih identiteta. Postmodernizam naglašava kontinuiranu, fluidnu i uvijek drugačiju prirodu doživljaja stvarnosti, kao i fluidni, uvijek drugačiji doživljaj vlastite osobnosti. Po tome je osobnost određena svojim kontekstom, svojim obitavalištem u svijetu, odnosno određena je reakcijama svijeta. Psihoanalitičari Jacques Lacan i Heinz Kohut tu su povratnu vezu, tu reakciju svijeta na moju osobnost zvali zrcaljenje ili mirroring. Po njima osobnost ne postoji sama za sebe, već je određena odrazom u očima svijeta, odnosno u očima drugih ljudi. Tako je Lacanova i Kohutova psihoanaliza zaista postmoderna, jer dekonstruira ideju takozvanih fiksnih, zasebnih identiteta, kao što dekonstruira ideju i vječnih univerzalnih istina. Osobnost je subjektivni, društveno konstruirani fenomen, nikako zasebni entitet odvojen od svijeta. Na osobnost stoga utječu kultura, jezik i dinamika odnosa moći. Osobnost je tako beskonačna mreža odraza, vječno zrcaljenje u očima drugoga. Postmodernizam je svoj vrhunac imao u drugoj polovici 20. stoljeća, a danas se nastavlja kroz takozvani woke pokret. Woke je oblik postmodernizma koji nastoji dekonstruirati tradicionalne oblike moći koji su duboko usađeni u patrijarhalni sustav u kojem živimo. S druge strane, tradicija i predrasude često pružaju čvrsto uporište u svijetu, pa se ne čudim kako su filozofija postmodernizma i woke pokret izloženi napadima sa svih strana. U svijetu psihoterapije, filozofija postmodernizma nastoji odgovoriti na pitanje što je stvarni uzrok psiholoških problema i poremećaja. Odgovor je uvijek isti. Manji ili veći nedostatak pravog konteksta, odnosno druge osobe koja bi na pozitivan način odražavala ili zrcalila moje pravo biće. Kao što već znamo, depresija, anksioznost, ovisnost ili drugi psihološki problemi uvijek su znak manjeg ili većeg nedostatka osobe koja me vidi, podržava ili empatizira sa mnom. Danas poznajemo više različitih psihoterapeutskih škola koje su inspirirane postmodernizmom. Neke od njih su takozvana relacionistička psihoterapija, intersubjektivnost, psihologija osobnosti i takozvana Dasein analiza, koju je utemeljio njemački filozof Martin Heidegger. Sve ih povezuje ideja kako je kontekst, odnosno iskustvo druge i drugačije osobnosti, jezgra oko koje se strukturira doživljaj vitalnosti. Cilj je takve terapije pomoći klijentu da smanji svoje otpore i strahove i pokuša zaista osjetiti i doživjeti drugu osobu. No otvara se vječno pitanje,
kako dokazati postojanje tuđe osobnosti, kako doživjeti tuđu namjeru, do te mjere da iskustvo drugosti bude jednako snažno kao i doživljaj vlastitog tijela. Je li to uopće moguće, posebno danas u doba modernizma, kada se na svaki način nastoji potisnuti i poreći važnost tuđeg mišljenja i perspektive? Teorija zrcalnih neurona na svoj način nastoji dokazati postojanje drugih identiteta. Ona govori kako je sposobnost identifikacije i poistovjećenja sa drugom osobom duboko utkana u same korijene moje osobnosti. Kao što možda znamo, zrcalni neuroni poseban su oblik neuronske mreže koja se aktivira već samim promatranjem druge osobe. Po tome da osjetim određenu namjeru ili aktivnost, dovoljno je samo promatrati namjeru ili aktivnost druge osobe. Naprimjer, ako druga osoba diže teret, ja mogu osjetiti napor i težinu te aktivnosti u vlastitom tijelu. Također, promatrajući lice druge osobe, ja mogu osjetiti što ona trenutno proživljava, kao da sam u njenom tijelu. To je zaista radikalni oblik empatije i neporecivi dokaz postojanja drugosti. Fenomen zrcalnih neurona prvi su zamijetili istraživači talijanskog sveučilišta u Parmi 1990. godine. Baveći se mjerenjem električnih potencijala takozvanih motornih neurona, odnosno neurona koji aktiviraju mišiće, oni su zamijetili kako se ti neuroni aktiviraju već samim promatranjem tuđih aktivnosti. Iskustvo mog tijela aktivira se već samim gledanjem tuđeg tijela. Drugim riječima, postojanje zrcalnih neurona otvara mogućnost za prepoznavanje i poistovjećenje sa drugom osobom. Uzajamno zrcaljenje, takozvana empatijska rezonancija, temelj je za osjećaj kojeg ovdje često spominjem, a to je iskustvo kako sam čovjek okružen drugim ljudima. Ukratko, zrcalni neuroni konačno pružaju neporeciv dokaz postojanja drugog čovjeka. Tek sada mogu biti siguran kako druga osoba nije samo slika moja projekcija na svijet, već ju osjećam baš kao što osjećam i doživljavam svoje tijelo. Namjera druge osobe postaje stvarna, opipljiva, upravo kao i moja namjera. To je osnova mog socijalnog identiteta i društvene kohezivnosti. Teorija zrcalnih neurona svoje vrhunac doživjela početkom ovog stoljeća, kada je smatrana najvećim otkrićem u svijetu neuroznanosti. Broj znanstvenih publikacija i članaka u popularnim medijima eksponencijalno je rastao iz dana u dan. Vjerovalo se kako će ta teorija konačno povezati filozofiju i prirodne znanosti i kako će objasniti tajnu ljudske svijesti. Međutim, to se nije dogodilo. Danas se istraživanjem zrcalnih neurona bavi svega nekolicina znanstvenika, a njihovi radovi su većinom kritika teorije. Zrcalni neuroni više nisu popularni. Kako objasniti tu promjenu? Nema sumnje, ideja kako su zrcalni neuroni, baš ti neuroni koji stvaraju svijest i osobnost, ne može biti objektivna istina. Ideja kako ljudskost obitava u zrcalnim neuronima umjesto u običnim neuronima može biti samo još jedna nova razina metafizike. Danas se manje govori o zrcalnim neuronima, a više o mreži i sustavu neurona koji imaju sposobnost zrcaljenja, odražavanja tuđih namjera. Po tome su zrcalni neuroni onaj dio mozga kojim doživljavamo svijet i druge ljude. Potencijal za razvoj te psihološke strukture postoji odmah po rođenju, ali su potrebne godine i godine učenja kako bi taj sustav neurona zaista i proradio. Dijete treba provesti barem nekoliko godina u empatičnoj atmosferi koja podržava zrcaljenje. U hladnom, neempatičnom okruženju taj se sustav neće razviti. Iako teorija zrcalnih neurona možda i nije posve točna, ja u njoj vidim odličnu metaforu koja dobro tumači fenomen empatije. Svejedno radi li se o jednom neuronu ili o mreži i sustavu neurona, važno je znati kako ljudsko biće ima urođenu sposobnost izravnog doživljaja druge osobe. Zato u metafori zrcalnih neurona vidim ključ za razumijevanje fenomena intersubjektivnosti i fenomena svijesti. Filozofija intersubjektivnosti, ideja primordijalne umreženosti sa svijetom i drugim ljudima kroz teoriju zrcalnih neurona, našla je svoje mjesto i u svijetu neuroznanosti. Time postmodernizam,
unatoč brojnim otporima, ipak ulazi i u svijet prirodnih znanosti. Kao što možda znamo, kvantna je fizika prije više od 100 godina bila prvo znanstveno utočište filozofije postmodernizma, jer je prvi puta povezala promatranog i promatrača u nerazdvojnu cjelinu. Dakle, svejedno radilo se o zrcalnim neuronima ili dijelovima mozga koji imaju sposobnost poistovjećenja sa svijetom. Bez tog se fenomena ne može zamisliti stabilna i zrela osobnost. Drugim riječima, bez zrcalnih neurona mi ne možemo znati koliko su drugi ljudi stvarni, što za posljedicu ima gubitak vjere i u vlastito postojanje. Zato se možemo upitati, postoji li povezanost između različitih psiholoških problema i poremećaja i nedostatka zrcalnih neurona? Ako su zrcalni neuroni osnova za doživljaj druge osobe, možemo li očekivati kako njihov manjak vodi nekom obliku izolacije od svijeta? Istraživanja su pokazala kako manjak zrcalnih neurona zaista i stvara mnoge psihološke probleme vezane uz odnos sa drugim ljudima. Naprimjer, deficit zrcalnih neurona uzrok je manjka empatije, odnosno uživljavanja u druge ljude. Ta će osoba imati problema u razumijevanju tuđih osjećaja, kao i u dijeljenju svojih osjećaja sa svijetom. Osoba ne može oponašati druge ljude i tako učiti nove socijalne vještine. Bez osjećaja za druge ljude i odnosa sa svijetom, osoba može postati zaokupljena sobom, što je temelj za probleme vezane uz takozvani narcizam, anksioznost, granični poremećaj osobnosti i mnoge druge psihološke probleme. Što je uzrok nedostatka ili poremećaja u radu zrcalnih neurona? Iako se svi rađamo sa potencijalom za poistovjećenje i doživljaj drugih ljudi, taj se potencijal neće kod svakoga razviti u istoj mjeri. Ako je okolina neprijateljski ili kritički usmjerena prema djetetu, dijete se s takvom okolinom neće htjeti poistovjetiti. Upravo suprotno, ono će aktivno potiskivati i poricati svaki oblik poistovjećenja i identifikacije. Dijete koje ne može doživjeti vitalnost i životnost vlastitog oca ili majke, svoje roditelje vidi kao plošnu sliku bez unutarnjeg života, namjere ili inicijative. Kao posljedica, i dijete ostaje bez iskustva vlastite vitalnosti i života. No čak i kada se jednom izgradi stabilna psihološka struktura kojom se osjećaju drugi ljudi, ona se uvijek može slomiti pod pritiskom neizdrživog razočaranja ili neke druge traume. Tada je svijet opet odvojen staklenim zidom, može ga se vidjeti, ali ga se ne može dotaknuti. Zadatak je suvremene psihoanalize pomoći klijentu da smanji svoje otpore i tako opet doživi postojanje drugog čovjeka i time osjeti i vlastito postojanje i vitalnost. Klijent će u početku uslijed prošlih traumatskih iskustava nastojati vidjeti svog analitičara kao sliku, kao funkciju, možda kao izvor znanja, ali ne i kao ljudsko biće sa vlastitim namjerama i inicijativom. U toj se fazi klijent još uvijek boji u potpunosti doživjeti ljudskost i životnost svog analitičara. On dobro zna kako doživjeti drugu osobu stvarnom. Uvijek predstavlja ogroman rizik. Razočaranje bi moglo slomiti sve one psihološke obrane kojima se klijent štiti od posvemašnjeg raspada i katastrofe. No ako se analitičar pokaže vrijednim povjerenja, klijent će otkriti kako svog analitičara, osim što ga vidi i čuje, konačno može i osjetiti. Time klijent bolje osjeća i doživljava samog sebe, u čemu ja vidim najbolji lijek za depresiju, nisko samopoštovanje, tjeskobu i sve druge simptome krize identiteta. Lijepi pozdrav i hvala na pažnji.